Drage moje pratiteljice i puno poštovani pratitelji, evo nas u najnovijem prilogu iz naše prekrasne Like, iz koje vas najsrdačnije pozdravljam ma gdje bi. Pozdrav i Slovencu Joški, koji mi se već drugi puta javlja na kanalu sa svojim komentarom kako mu je ovo najdosadniji kanal. No hvala Joška što mi makar nabijaš klikove. Znam, ne zoveš se Joška, već možda Janes ili nekako drugačije, no kanal nisam pokrenuo radi Slovenaca, koje inače cijenim, već zbog Like i Ličana koji Liku vole i nije im dosadna, a ti si retardiran kad gledaš nešto što te zamara. Dragi moji Ličani i vi kojima se Lika sviđa, danas vas vodim u ličko selo Deringaj, koje se nalazi u blizini ličkog gradića Gračaca, a na rječici je Otući. Svojom površinom to nije veliko ličko selo, već omanje. I evo nas, na samom smo ulazu, a pored prvih kuća. I ovo ličko selo, iako je u blizini Gračaca, polu zapušteno je. O tužnoj povijesti ovih krajeva govori nam i ova ruševina ove crkve. I evo me, konačno sam stigao i do novo renoviranog mosta na rječici Otući. A rječica Otuća mirno i lijeno teče kao da je baš briga što ja snimam. A tu su i manji izvori koji se stapaju u rječicu Otuću. I sa njom otiću dalje. Vode ove rječice završavaju u rijeci Zrmanji, sa kojom dalje odlaze u more. A ovo je kuća od bake Mirjane, sa kojom sam imao priliku dva puta razgovarati, no danas je nema i ne bi je uznemiravao. Preko mosta na Otući polako se vraćam nazad istim putem sa kojim sam došao do sela. Dragi moji, neću vas više moliti ni za lajkove i palac gore, jer ni to mi nije bitno da bi kanal išao dalje. Ovaj kanal, kako sam rekao,
započet je radi Like i Ličana koji Liku vole sa svim srcem. Ovdje zastajem kako bi snimio ovo malo ličko selo iz zraka i njegovo prekrasno prirodno okruženje. A ruševina ove crkvice dokaz je jednog zločina prema nečijem vjerskom objektu. I tko god je rušio ili ruši čije bogomolje, neka je proklet. I tako, dragi moji, odlazim iz još jednog tužnog ličkog sela iz kojeg vas najsrdačnije pozdravljam ma gdje bili. Pozdrav i tebi, Fran, prijatelju, ukoliko gledaš ovaj video. Naravno, pozdrav i mom Slovencu Joški ili kako se već zove, s nadom da će mi pokloniti još koji klik. Joška, dragi, ne bit ljubosumen ili zavidan.